Ja razumijem težak položaj poljoprivrednih proizvođača, ja ih podržavam i kad prosvjeduju i protiv mene, jer znam da im nije lako. Pogrešna politika se vodila proteklih 15 godina i to je nemoguće promijeniti za godinu ili dvije dana. Njihovi zahtjevi za isplatom poticaja iz prošle godine su realni. Imamo dogovor i sa premijerom i sa ministrom financija da će do kraja prvog mjeseca biti isplaćena kompletna prošla godina i ja sam uvjeren da će se to i desiti. Ono što nas čeka u narednom periodu, a to je jako teška ova godina, iz razloga što je parlament smanjio za 10 miliona maraka poticaje u ovoj godini u odnosu na proračun prošle godine, a kao primjer u Republici Srpskoj su poticaji povećani za negdje oko 30 miliona u ovoj godini u odnosu na prošlu godinu. To je trebalo napraviti i u Federaciji Bosne i Hercegovine i onda bi mi mogli kvalitetno popratiti poljoprivredne proizvođače kao što smo to radili u prošloj godini, jer smo u prošloj godini povećali 40% sredstva u odnosu na pretprošlu godinu.